Stvoritelj Edenskog vrta zapravo je Lucifer. Zemljom vlada zlo kroz institucije sve žive i religijske. Dogma je mrtvo znanje. O Bogo čovjeku, što čovjek u stvari jest? Božanstvo nije statično. Lucifer je poželio okusiti, a kroz što to prolazi otac. Odakle smo, na to pitanje, bogomili odgovaraju, s neba. A što vi nudite? Novorođenje. Ja se zovem brat Borislav. Dozvolite da ukratko vas uvedem u gnostičku bogumilsku priču. Naglasimo da se radi o priči. Nikakvog učenja kod bogumila nije bilo, nema i neće biti. Jer gnoza kao spoznaja isključuje samim time dogmatiku. Gdje su točne postulate okvirena i racionalizirana, argumentirana vjerska ideologija, kod bogumila se cijeni inspiracija, ozarenost, prodor i prodiranje u božansku tajnu. Blago onome koje su se otvorila vrata božanske tajne, kojega je dodirnuo lahor božanske milosti, taj će zauvijek postati zaljubljenik u nebo. Počnimo od mita, od mitologije. Mit u sebi sadrži više istine od tiskanih, od biskupa ovjerenih, takozvanih svetih knjiga. Mit koji se prenosi od čovjeka do čovjeka, od epskog, bajkovitog trobadura u srca i uši onih koji trepere ispred istog mita. Dogma je mrtvo znanje. Ono što se uči u školama i što se nikad u životu ne koristi, to jeste dogmatizacija i indoktrinacija još nevinnih, naivnih, žednih, otvorenih umova, nažalost. Po statistici najviše postavljaju nam pitanje o porijeklu zla. Nekako najviše ljude zanima odakle je to zlo krenulo. Kad je sve krenulo niz brdo? Probat ćemo mi također na bajkoviti način prikazati, na metaforički način prikazati onaj stari gnostički mit o padu. Ali naglasimo da toj temi ne valja odvajati ni vremena, ni pažnje više, no 5%. Čak i to je previše, kako ne bi se uvuklo u vas to isto zlo koje vi proučavate. Ako budeš beskonačno stajao gledao provaliju, jednom će se tebi zavrtiti u glavi i riskiraš tamo pasti. Bolje se baviti spoznajom dobra. A tim se bavi jako malo ljudi, a još manje ih uspješni u tome. Sve je nekad bilo fino. Fino, divno, lipo, krasno, nikakvog zla nije postojalo. Postojalo samo svjetlo, samo dobro, samo harmonija i samo ljepota. U neka prahistorijska, čak predkosmološka vremena. Vremena kad još nije bilo ni vidljivog svemira, ni onih zvijezda, galaksija, ničeg još nije bilo, no bilo svjetlo i bilo je božanstvo. I u božanstvu našem svevišnjem postoji jedna važna osobina koju gnostici znaju, a evo, koristimo priliku da vam je otkrimo, ako je ne znate, ako znate, samo da vas podsjetimo. Ekspanzija. Ekspanzija ne od osvajanja, već od širenja.
Dakle, božanstvo nije statično. Ono nije nikad uokvireno i ne da se... Ono izlazi uvijek iz svog vlastitog okvira. To se u drevnim spisima prenosi se kao metafora onaj koji je veći od sebe samoga. Ako je on najveći, kako on može biti još veći od najvećeg? Još širi od najšireg? E u tome i jest paradoks, no... Da se božanstvo širi, da ono stalno nadilazi samo sebe. I mi sad ulazimo u duboku, duboku tematiku provokacije. Da bi svjetlo razgorjelo još jače, njemu je potrebna provokacija. To jest potrebno proći kroz trenutak iskušenja kako bi ga nadvladao i time postao veći i jači nego si bio prije iskušenja. Da, u Bogu je, tako prenosi bogumilska gnostička predaja, postoji priroda širenja, no i postoji jedan element koji se zove provokacija. Provokacija... tame, provokacija ne Boga. Metaforički u mitu to se prikazivalo kao škrinica sa crnom supstancom. U grko-egipatskoj gnostičkoj tradiciji ona se zvala meta. Meta. I kaže se da naš svevišnji uzimao bi kaplicu crne mete, stavio bi u srce i onda bi prolazio muku. On bi razbolio, on bi prolazio kroz nešto što se ne može opisati riječima. Najbliže bi bilo smrt i uskrsnuće, ali moramo uzeti sa rezervom takvo opisivanje, jer... preograničen naš um i naš jezik da to opišemo. Dakle, supstanca antiboga ili neboga, antimaterije, kako god je nazovite, primala se na homeopatske doze, provocirala bi bolesno stanje u Bogu i akumuliralo njegove tajanstvene, još neotkrivene zalihe svjetlosti i božanskosti. I tako, nadmašujući stanje raspetosti, smrtnosti, naš svevišnji bi se širio i bi postao još jači, veći. I kao pravilo, u takvim trenucima njemu je asistirao njegov voljeni sin, jedan od zapravo najuzvišeniji, koji se zvao Lucifer, skraćeno Luci, svjetlonoša. I on bi bio tu asistent. I mit, naravno, tako bajkovito prenosi priču kako Lucifer je poželio okusiti, a kroz što to prolazi otac. Što, kako je to iskustvo agonije koja se nadmašuje, provokacije zbog koje naš svevišnji postaje još ljepši, još triumfalni, još divni, još snažni. Htio to probati. Ali nije bio predviđen za to. To je dato samo Bogu. I, kaže predaja, da je on otvorio škrinju i uzeo mete. I od najmanje količine crne supstance mete, on je počeo umirati, meta počela ga rastapati, pretvarati u crnilo. I vidivši stanje svoga sina,
Svevišnji proizvede tajanstvenu kaplicu, proto supstancu ili koncentrat svoje ljubavi i stavi u srce Lucifera i iscijeli ga. Veliko, debelo, ali. Nakon omračenog iskustva, iako iscijeljen, Lucifer više nije mogao ostati kod oca. Nije htio. I on se obratio Svevišnjem sa zamolbom da ga pusti, da on proba sam, da je on okusio nešto što se ne uklapa u njegovo prethodno iskustvo, bivanja u svjetlosti, bivanje u kraljevstvu. I on bi probao biti demijurg, stvoritelj. Na što mu otac odgovori, sine moj, nemoj od mene otići, jer je to put u bezdan. Ti ćeš se udaliti i ti ćeš se pomračiti. Nemoj, ostani kod mene, moli ga dobri otac. Međutim, nije smio naš dobri i svevišnji prekršiti zakon koji vlada u univerzumu i jedan od najvažnijih, a to je zakon slobode. I pusti ga. I pusti ga i kaže, pozove, sad se tu pojavljuje majka u priči kao božanstvo u ženskom licu, kaže, tebi prepuštam Lucifera, vodi brigu za njega, ako treba, ispravi ga. I to se dogodilo, ponovim, u prah historijska vremena kada ničeg vidljivog još nije bilo. I tako počinje priča o palom Luciferu. Naravno, opaska je tu da se radi o našim slikovitim pokušajima opisati nešto što se ne može opisati, ne može se ni umom ni srcem doprijeti onih vremena i osvijestiti globalnost tih velikih zbivanja, čije posljedice mi konzumiramo dan danas i čije smo mi posljedice. Mi smo ovakvi u tijelu, u kostima i mesu, kako se veli na stečku, nastavak prvotne drame sa Luciferom padom. Želim vam predstaviti jednu knjigu za racionaliste, ova knjiga. Dakle, ko ništa ne vjeruje u bajke i mitove, nego kaže, daj mi faktologiju. Di je to napisano, koji pop je to spomenuo. Evo, čitajte ovu knjigu našeg prijatelja i brata Vinka Mičetića iz Rijeke, teologa, koji je obradio sva postojeća historiografijska vrela što se tiče crkve bosanske, ali povijesti Bogumila na području Dalmacije i Slavonije. Dakle, sve što postoji o Bogumilima, vi ćete naći u ovoj knjizi. Ona se sastoji od povijesnih činjenica i nešto o vjeroučenju, ali naglasimo kroz pogled njihovih progonitelja. Jer nema ništa zapisano i dostupno vama, uključno i na internetu i po knjižnicama, a što nije bilo napisano inkvizicijom. Samim time morate čitati sa rezervom. A ova knjiga je puno važnija. Ona je skroz tanka, Čovjekov pad, ali prikazuje kako, što se događa nakon Luciferova pada, jer tu on dolazi i cima duše, ajmo braćo u moj vrt, u moju baštu. Ajmo u moj projekt, ajmo, imam za vas takve atrakcije koje nikad nećete vi doživjeti ovdje u vašem dosadnom, usporenom,
kraljevstvu. Zapravo, kaže on stanovnicima neba, Ocu nije stalo do vas. On se bavi onim širenjem, krizom, on živi samo od sebe. On je veliki narcis, samo zaljubljenik. A vi ste muhe uspavane. Ja pak, kao vaš brat, uvijek sam bio, jest i ostaću vaš brat i prijatelj, vaš pokrovitelj. Hajmo sa mnom. I veći dio stanovnika neba, anđela, njega je odbrusio, rekao, ajde ti, fino, vraćaj se odakle si došao. No, bilo i onih u koje Lucifer je uspio ubaciti sjeme sumnje. E, tako nastaje priča o padu duša. Sve počne od sumnje. Od male, male, male. A što ako? Da, ono, nema dima bez vatre. Možda on nije u svemu u pravu, ali kao nisu njegove riječi lišene smisla u potpunosti. Ajmo pogledati sebe. I trebalo je vremena da iz one klice sumnje izraste odluka da jedan dio nebeskih stanovnika okrene svoja leđa sunčevom prijestolju Svevišnjega i licem potraže protekciju Lucifera, krenu u njegov projekt. Čovjekov pad. I tu na stranicama ove knjige ćete pročitat što se događa dušama od trenutka kada oni ocu kažu Bog, čao, a Luciferu kažu ajmo. Kako ih uspava, kako radi operacije, kako ih preinači, kako mijenja njihovu prirodu, kako briše im sjećanje na nebesko porijeklo, kako svjetlo uzima kako bi ga koristio za sebe, a nadomjesti to sa crnilom, sa blatom, sa pomješanošću. I na kraju, tek na najzadnjim stupnjevima njegova projekta, duša se odjeva u kostur i meso. Dolazeći na zemlju, sve se zaboravlja. Zaboravi se na odakle smo došli. Zaboravi se da smo božanstva. Da, tu i tamo se to osjeti, ali se zaboravi. I čak kad bi jedan rekao da vidim, da osjećam, da se sjećam, ne daj Bože, da sam anđeo nebeski, svi bi, a najprije naši, najbliži, odrasli, pametni, rekli, vodi ovoga na psihijatriju. I život u zaboravu, život u animalističkim nagonima, plodi se, množi, dominiraj, traje sve dok se ne dogodi probuđenje. I tu nas može podsjetiti mit o Adamu i Evi. On je prikazan u Starome Zavjetu, odnosno u Bibliji. Spominje se u verzijama Kurana, u različitim apokrifnim evanđeljima. Ima različite varijacije, no dozvolite da vam kratko prenesem interpretaciju tog mita, jer fabulu vi tak i tak manje više znate. Stvori se Adam, u njega se udahne duha, onda iz njegova rebra nastane Eva i oni hodaju po vrtu,
bave se svačim, daju imena s cijelom stvorenju, sve dok ne dođe zmija i kaže, ovaj vam je zabranio gledat stablo spoznaja. A šta ne bili probali? I sad probajte zamijeniti pretpostavku da onaj koji stvara Edenski vrt, koji formira od gline, od blata, Adamovo tijelo i koji zapovjeda i zabranjuje konzumirati od stabla spoznaje, dakle spoznavati, nije Bog nego Demiurg, nego Lucifer sa krunom na glavi na kojoj se piše knez ovoga svijeta. Ja sam vama kralj i Bog. Alfa i omega, sve sam za vas ovdje na ovome svijetu. Molite me i tražite od mene blagoslove. No, vam je zabranjeno pitati. To jest, možete samo živjeti i uživati po propisima koje vam dajem, a to se da plodite, da množite i nastanjujete ovaj planet. Ne pitajte. To je zabranjeno. Jer gnoza se temelji na pitanju. Dakle, ako pretpostavku zamijenimo i u priču, to jest i pretpostavimo da stvoritelj Edenskog vrta zapravo je Lucifer, a onda poslanik koji dolazi i upućuje Evu i Adama da je važno spoznati tko si, što si, gdje si, kakav si, zapravo nije zmija, nego vjesnik s neba kojega je ovaj Lucifer u obliku bogonje, proklinje i imenuje zmijom. Dakle, kaže mu sektaš, heretik, lažov, mrš, iskušavaš. Iskušavaš moje robove. Robovi ne smiju znat, ne smiju se propitivati, moraju slijepo i pokorno ispunjavati moje naredbe. Takav je bio život u Edenskome vrtu. Ništa se ne pita, nego se živi animalistički, plodi se, množi se, kako živi većina naših sugrađana. Ma pusti, da, ema, možda ima Boga, možda ne. Ja moram ujutro ići na posao, onda kuća, kuća posao, posao kuća i vrti se, proživi se život, dobiješ onu jadnu mirovinu i istovariš na svoju djecu i unuke program da i oni krepaju od posla i na kraju kostima padu u zemlju. Ako zamijenimo pretpostavke i uvedemo u priču Lucifera kao stvoritelja Edenskog vrta, Biblija, osobito Stari Zavjet, osobito knjiga Postanka, postaje logična, postaje jasna, razumljiva. Jasno zbog čega se naljuti odjedanput taj koji prikazuje se kao stvoritelj. Zašto izriguje prokletstva na Evu, na Adama? Zašto im prijeti? Zašto ih za vrat izbacuje iz svoga vrta i još zaprijeti sa anđelom koji u ruci drži dvosjekli vatreni mač? Odakle ona, onaj bijes, ona ljutinja? Zar to može biti u dobrog roditelja, pa čak i ako njegovo dijete zgreši? Ne. Sve dobiva smisao. Onda, ako je Edenski vrt, sukladno ovoj pretpostavci, ništa doli projekt Lucifera, njegova klopka, to jest život bez Boga, život onakav kako su nam predlagali naša braća
komunisti, ajmo graditi bratstvo i jedinstvo, no, znate, nisu svi jedini i nisu sva braća, a na kraju, gledano brojčano, najviše su pobili svijeta. I Kina, i Sovjetski savez, i Jugoslavija, i Kambodžija, gdje god su se dograbili do vlasti, prolili su mora krvi. Ateizam, sad neomarksisti dolaze ponovno sa već katedra zapadnih sveučilišta, sa novom pričom, sa pokušajem novu revoluciju napraviti, Boga je izbaciti iz priče. I mi smo plod neke evolucije i kao takvi zapravo i nebitni. Iza toga stoji masovni novi genocid. Iza njih, iza ideje neomarksista, dolazi, već se vidi, nadzire se pokolj, ali već ne milijuna, nego milijardi. Zato što im to već je smetat. Prvo sve vjernike, onda sve istinove pravdoljubce, onda one siromašne i ostalo rajuće oni. I oni koji žele imati djecu i rađati i njih će rokat. No, vratimo se na našeg Adama i na našu Evu. Poslušavši nebeskog poslanika koji ih upućuje da se valja propitati, istestirati uopće, a koji život vi živite, hedonizam, konzumerizam, animalizam, da kod vas ne postoji nikakvih uzvišenih ideala niti ciljeva. Vi životarite i prenosi suštinsku gnostičku uputu da se treba sjetiti sebe. Odakle smo, što smo i radi čega smo. Odakle smo, na to pitanje, bogomili odgovaraju, s neba. I kad god pita, brate, odakle si ti? S neba. S neba. Sestro, odakle si ti? S neba, ko Bog da. Na zemlji, što smo na zemlji? Pomiješani. Pomiješano božansko biće, izmiješano sa blatom, glinom, sa ugrađenim u nas animalističkim nagonima. I to se toliko perfidno izmiješano da nije lako razdvojiti dobro u čovjeku i loše. Razdvojiti svijetle nagone, porive za spoznajom, za mudrošću, od onih egoističkih, onih narcisoidnih, da ne kažem požudnih, razvratnih. Sve jako izmiješano. Jedna emulzija koju treba čistiti ili 100.000 utjelovljenja ili, bogomili kažu, zaboravite na tu opciju odmah, put usavršavanja sebe je put u slijepu, put u nigdje, put koji vodi u zid. To će trajati, velim vam, 100.000 utjelovljenja. A što vi nudite? Novo rođenje. Ono na što je pozvao Zaratustra, što je ponovio Krist, što je u sebi simbolizirala Isusova majka Marijam kao djevica sa djetetom na rukama. Novo bezgrešno začeće i rođenje. Dakle, preporod. Vatreno novo rođenje kroz koje se jednostavno sve što nije od svjetlosti, sve što je prolazno, sve što je
zakačeno za magnetizme, iskušenja, ono se pali. Ono se jednostavno sprži, ostaje samo sunčeva, vatrena, svjetlosna priroda u čovjeku. Kako? Kako se preporoditi? E, tu dolazimo do bogumilskog u pogleda na božanstvo. Božanstvo po nama ima muško i žensko lice. Spomenuli smo oca, spomenemo i majku. Majka i otac su dva lica istog Boga, istog božanstva. Kao, pametno ću riječ upotrebiti grčku hipostaza, hipostaza, hipostasis. Grčka riječ koja znači lice, lik, osoba. Ali ne bukvalno sjedi čača i sjedi mater i dvojica upravljaju sa svijetom. Nego to je jedno te isto božanstvo koje u sebi zaključava minimum te dvije prirode, jer ih ima i više. Treća priroda, ako prve dvije su otac i majka, majčinska i očinska, onda treća, pogodite, jeste... Ko će? Pa jeste dječja. Što je logično. I Bog nastupa kao bogodijete, bogodijetešce. I misteriozno. Novo začeće i novo rođenje opisuje se na način ovakav. Otac iz svoga srca proizvede kaplicu koja sumira svu njegovu božansku prirodu. Ta kaplica pada u srce majke i kristalizira se. I onda kristalić u njenom srcu omotava se svjetlosnim slojevima božanstvene prirode i tako se formira božanska duša. I onda ona se rađa kao svjetlosni oblak, kao malo sunašce i nosi u sebi puninu majčine prirode i puninu očeve prirode. Po tome bogodijete, ono je dvostruko božanstvo. Ono je još veće božanstvo nego li otac, nego li samo majka. A sve skupa oni stvaraju trojstvo. Otac, majka, dijete. I to je pravo, prastaro trojstvo čiji smo mi normalni dio, ako se sjetimo da smo mi ono dijete koje se rađa od nebeskog oca i nebeske majke. O poslanju. Na nebu postoji zlatna knjiga života. Iz nje ili od nje su nastale Avesta, Zaratustrina, Evanđelja prava Isusova, Kuran zlatni i ostale knjige koje su se spuštale preko poslanika svojedobno prisutnih na zemlji. Ona je vazda postojeća, no kako se spušta na zemlju, kako primi konkretan jezični oblik i prvousmeni, a na kraju i pisani oblik, bilo li to staroperzijski jezik u obliku gata ili staroarapski sure i ajati, ajeti, ili evanđelje koje tak i tak se ne zna na kojem jeziku se zapravo govorilo, jer na aramejskom ili srednje grčkom, kao međunarodnoj verziji grčkog jezika.
koje ne. Samim time s vremenom pokriva se prašinom i degradira. Da, svako poslanje koje se spušta na zemlju izloženo je vremenu i zub vremena ga grize i devastira. U svakom poslanju, u svakoj svetoj knjizi vi zasigurno ćete naći predivne bisere božanske mudrosti. Univerzalnost, svjetlosnost, dobrotu, toplinu. Međutim, naći ćete i puno što je došlo kao prilagodba određenim carskim zahtjevima, određenim ideološkim zadaćama i ne spada i ne može spadati u kategoriju božanskog poslanja. To je donešeno ljudskom rukom sa nebožanskom svrhom. I zato, i baš zato, nebo ponovno spušta na zemlju, ili ajmo reći, šalje na zemlju novog poslanika koji donosi novo poslanje. Ono je novo zato što nikad se ništa ne ponavlja. Živimo u nova vremena pred novim izazovima, ali istovremeno i u tome je fenomen i indirektna potvrda istinitosti poslaništva. Ona se referira na originalno poslanje i podudara se sa spomenutim božanskim biserom koji ćete pronaći u svakoj od spomenutih svetih knjiga. To jest, događa se očišćavanje, osvježavanje već postojećeg poslanja. To isto uradio poslanik Muhammed sa evanđeljima Kristovim, rekao kršćanima, braćo, vama Krista nije ostalo ništa, vi ste njega pretvorili u popis dogmi i religioznih obreda. Vi ste se vratili na štovanje idola. No isto i Krist prije rekao i u Perzijima s daistima i zoroastrijcima, što ste pretvorili Avestu i predivno učenje Zaratustre. Divan je dobri bog Ahura Mazda koji se brine za svakog malog čovjeka i štiti ga od nepravde. Pa vi ste postali jednostavno državni instrument. Opskrbljujete tiranina, despotije. A osobito kad je došao u Jeruzalem i tamo priča. Mi vjerujemo i na tome stojimo da među nama živi poslanik. Ivan. Može se relativizirati poslanje ili poslaništvo kroz pojam kolektivnosti. Dakle, kao nebo može istovremeno spuštati i više manjih, većih, to jest manjih poslanika ili vjerovjesnika. No poslanik koji povuče crtu i nakon njega nastaje novo doba, dolazi jednom u 1000 godina. Hoćete vjerovali ili ne, no poslije Ivana nastaće novo doba. I za 500 godina ljudi će živjeti u paradigmi koja se spušta preko 200 knjiga njegovog bogospisa. Radi se o velikoj riznici božanske mudrosti. Radi se o autentičnom pogledu na velike svece, na velikane duha,
iz prošlosti. Radi se o alegorijskoj, poetskoj, alegorijskom opisivanju božanske i zemaljske stvarnosti. Recimo, njegova poezija broji 30 tomova. A to je, on kaže, najbolji način ili možda jedini čovjeku dostupni način opisati Boga. Glazba i poezija. Ne možeš ti sad teološke eseje pisati i dokazati opće postojanje Boga i superiornost božanskih ideala. Ako s te perspektive gledamo, onda upravo zapravo ovi koji kažu use nas i tako dalje. Tak ćeš prosperirat i zaboravi na one moralne priče. Dakle, isplati se biti lopov, razbojnik, gaziti ostale, ići po glavama, po kostima i dogurati se do vrhunca prehrambenog lanca. Ne isplati se biti tragač, biti gnostik, biti svetac, jer ćeš biti prognan, bit ćeš siromašan u više slučajeva, neshvaćen, neprihvaćen do određene mjere i do određenog trenutka. Ali zato ćeš živit Boga, zato ćeš imat radost koju nema ni jedan čovjek od ovih bogataša, zato ćeš imati toliki mir u srcu koji ni jedna vikendica, ni jedno ljetovanje ne može pružiti. Mir od ravnoteže, jer znaš odakle si došao i gdje ideš, gdje se vraćaš. I tvoje trenutno bivanje u kostima, u mesu, pred iskušenjima je opravdano i čak predviđeno s neba, jer i to vodi ka pobjedi. I to što smo se udalili od Boga, i to što smo se okorili u zlu i više puta smo pregazili svoju vlastitu savjest i bližnje smo iznevjerili, izdali, postupili smo nečasno, ligavo, kukavično i sad da ne nabrajamo sve naše propuste jer svatko ih zna. Kada se mi vraćamo Bogu, kada mi otvaramo mu srce, i onaj naš pad, i naša mizerija, naša niskost, naša palost i podmuklost služi kao podloga od koje se mi odgurnemo i poletimo. I onu bol i onaj stid pretvorimo u našu snagu, što više u moć kako bi s kojim pomažemo drugima. Jučerašnja slabost, slaba točka, jučerašnje iskušenje, ovisnost, kad je iskajemo, kad je predočimo svevišnjem, i od njega dobijemo pomoć, kad se preokrenemo na 180 stupnjeva, danas služi kao mač koji mi udaramo po izvoru iskušenja i time spašavamo druge. I sad u ovom životu, mi smo rekli, može se preporoditi i to jedini pametan pristup duhovnom putu. Ne se usavršavati milijune godina, milijune utjelovljenja, već se preporoditi potpuno i iz kategorije onih u iskušenju postati suiskupiteli, suspasiteli, pomoćnici, svjetlonoše, borci, vitezovi, junaci, molitelji, vjesnici,
Bogo očitovatelji. Kroz svoj pogled, kroz svoje misli, kroz svoje riječi, kroz svoje pokrete, kroz svoje postojanje očitovati savršenstvo Boga na zemlji. Svjedočiti ga na svakom koraku. I time buditi ostalo našu braću. Tu sad aferiram na budistički koncept bodhisattve, to jest ona prosvjetljena duša koja zaslužuje već se rastopiti u stanju nirvane blaženstva, međutim odbijev i ostaje u zemaljskoj trzavici da dijeli blaženstva drugim dušama i čeka dok zadnja napačena, jadna duša se smiri, upokoji i opušteno se rastopi u blaženstvo. E, onda ja ću biti zadnji. Tako razmišlja bodhisattva, tako razmišlja Krist ili Kristov istinski sljedbenik. Ne vjernik, ne onaj koji raspelo si zakačio i zna se prekrstiti dok prolazi mimo crkve. Ti su Kristu daleki, nisu mu ni bliski, ni dragi, jer uostalom demoni tak i tak bolje znaju ko je Krist i čega vrijedi. Svakako bolje nego ovi vjernici. Dakle, ovi vjernici su još u gorem položaju nego demoni u paklu. Ne valja biti vjernik, valja biti sljedbenik. Ako voliš Krista, izvoli, brate, sestro, slijediti ga. Slijediti ga na križni put, slijediti ga u svjedočanstvu ljubavi kojem se odgovara na provokaciju zla. Srcem odgovaraš na mrku facu. Kada te se ošamari, pokloni osmijeh, smješak. I time pokori svog dušmanina, kako Krist kaže: oprosti, Oče, jer nisu svjesni što čine. Dobro, lako je to u priči, nije baš lako to u praksi, svi to znamo, nije ni nama lako. Hvala Bogu, imamo se na koga osloniti, jer naš did i on svojedobno dok je tražio naišao na sveticu veliku Eufroziniju. No, da vas sad ne davim puno s pričom, zamolio bi brata Dajena, pa onda brata Parcifala, sestru našu Blanche Flor, da predstavite kratko knjige. Predstavio bi vam kratko knjigu Bogumilstvo. Za razliku od knjige Bogumilstvo vječni, koju je brat Borislav predstavio, ona upravo predstavlja duhovnost svjetlog univerzuma. Mi ju tako volimo nazivati živi evangelion. Evangelion kao ono što donosi zaista radosnu vijest. Ona je ukupnost, objedinjenje upravo poslanja koja su bila još od naših prapočetaka ovdje, pracivilizacija uključujući Hiperboreju, pa ćete tu naći mitsko-poetski izričaj o Hiperboreji, prastaroj civilizaciji, pradrevnoj prototipu svjetlih civilizacija koja je nekad davno ovdje bila na zemlji, o Atlantidu, mitu Atlantidi, mit o porijeklu zla, ovo što smo i danas malo predstavili kroz našu besjedu, kroz naše predavanje. Zatim o bogočovjeku, što čovjek u stvari jest, od čega se sastoji njegova originalna priroda. Između ostaloga, u ovoj enciklopediji se nalaze i objave samoga Boga, plus što ćete u njoj zaista pronaći ključeve kako stati na duhovni put, kako promijeniti svoj život. Zaista knjiga koja govori više od riječi. Zatim bih vam predstavio ovu prekrasnu knjigu Pole duha. Možete vidjeti naslovnicu puno ljepše ovdje iza mene.
Sam naslov već govori misli bogumilskog djeda i samog bogospisa našeg dida Ivana, tako u svojim ozarenim noćnim bdjenjima, u svojim molitvama, je u svoje dnevnike zapisivo svoje ozarene misli, aforizme, kako su mu dolazili. I mi smo se potrudili barem jedan mali dio tako iz bogatog bogospisa predstaviti upravo u ovoj maloj knjižici. Tu možete pronaći misli o čovjeku, o demokraciji, o ljubavi, o Kristu, o majci, o božanstvu. Dovoljna je jedna misao da vam ispuni cijeli dan, da o njoj možete promišljati. Dozvolite mi samo da jednu kratku pročitam. Čovjek je najveća vrijednost zato što je u njemu punina božanstva, bez obzira na sve izdaje, padove i skretanja. To je kredo istinskog humanizma. A ne ovoga što nam danas predstavljaju kao humanizam, gdje ispada da su samo puke riječi, no vidimo što se događa oko nas. I za kraj bih vam predstavio Krilo Bogorodice. Jedna prekrasna knjižica, objava Majke Božje, gdje je ona sukus tri veća toma, tri veće knjige. To su biti odabrani dijelovi bogorodičnih poruka iz Krila Bogorodice, Bijele kupelji i Na pločama srca. Ono što mogu reći osobno, ova knjiga zaista, upotrijebit ću taj izraz, udara u srce. Zaista ga osvjetljava i otvara. I primijetit ćete dok ćete čitati, dok ćete otvarati, da ono što će ona vama predati je upravo da ćete dobiti na trenutke bljeskove onih sjećanja o kojima smo pričali, na svoje porijeklo, i vi ćete zaista moći doživjeti glas majke kako govori svome djetetu. Tri figure, tri lica svakog istinskog tragača koji proučava religiju, proučava duhovnost, koji želi otkriti dublji smisao života, jesu Bog, jesu Krist i jesu Marija. A istovremeno o njima postoji, oko njih postoji najviše nejasnoća, najviše polemike, najviše teza i najviše neodgovorenih pitanja. Ja ću vam predstaviti tri knjige koje čine, ajmo je nazvati, organsku trilogiju bogumilskog učenja. Sjedinjuju pogled na Krista, na njegovu majku Mariju, i prema tome doživljavaju svoju sintezu u pogledu na Boga. Ovo je knjiga Nepoznati Krist. Nepoznati zato što govori o Kristu kakvog ne znamo, o njegovom istinskom porijeklu, fokusirajući se na tri perioda, tri lokaliteta i vremenska perioda u njegovu životu. To su Perzija, odnosno njegovo rođenje i odrastanje na području tadašnjeg Partskog carstva, Jeruzalem i Efez. Fokusira se prvenstveno na to da je Krist iz kraljevske porodice, kao i njegova majka Marijam. Opisuje kako je prošlo njegovo odrastanje, da je on odrastao u tradiciji dobroga Boga. I iz te iste tradicije dolazi u Jeruzalem. Jeruzalem bogumili smatraju mračnom stranicom njegova života, o tome ćete saznati u knjizi. A ono što je važno za predstavljanje sljedeće knjige jest Efez. Odnosno, nakon Kristova odlaska sa zemlje, on prepušta svoju misiju svojoj majci Mariji, koja odlazi sa vjernim nekim, ne svim sljedbenicima u Efez, gdje boravi 16 godina, i ova knjiga, Ruža Serafita, je njeno evanđelje. Tamo sa najbližim učenikom Ivanom ona se obraća čovječanstvu, ne tadašnjeg samo Efeza, odnosno područja Turske gdje se taj grad, današnji Izmir, nalazi, nego je ona poslanica za današnje doba, znači tisuće godina unaprijed. Ovdje je poruka za svakog čovjeka i istinskog tragača. I sada ono što sam najavila, samo kratko, a to je Bog
o kojem je Krist govorio, Bog kojeg je sama Marija preko svojih poslanica, preko svog učenja u Efezu htjela približiti, nije Bog Starog Zavjeta, nije Bog knjige Postanka, nego onaj dobri Bog koji odjekuje u srcu svakog čovjeka koji zna da Bog ne može suditi, ne može kazniti, ne može pokrenuti ratove, nego voli, želi nas vidjeti u punom sjaju kao razvijene ličnosti. I ova knjiga analizira detaljno. Stari Zavjet pokazuje sve njegove slabe dijelove i odvaja Krista, koji je svjetla ličnost Novog Zavjeta, od tog upitnog prvog dijela takozvane svete knjige Biblije. Za svakog istinskog gnostika, tragača, onoga koji se želi uroniti u jedno duboko učenje, u duboku spoznaju o dobrom Bogu, ova knjiga je alfa i omega. Sveta Eufrozinija i pouke, njene pouke, kako postati bolji, kako se vratiti u biti u izvorno, istinsko stanje čovjeka koje jest čisto, djevičansko, koje nije pomiješano, koje nije zlo, koje nije tjelesno, nego je duhovno, svjetlo. I ovo u stvari nije knjiga za tragače. Ona je knjiga za one koji baš žele biti sveti, žele biti svjetlonoše, žele biti radnici svjetla, borci, vitezovi protiv zla koje je u stvari okupiralo našu zemlju. Mi toga možda nismo ni svjesni, ali zemlja je okupirana zlom, zemljom vlada zlo kroz institucije sve žive i religijske i zemaljske. I mi smo tu pozvani da vratimo zemlju, da pomognemo ljudima vratiti onu istinsku prirodu, da se zemlja preobrazi u rajski vrt kakav je ona i bila. I ovo su praktične pouke majke Eufrozinije, svete Eufrozinije, kako se mi možemo promijeniti, kako kroz praksu, kroz molitve, kroz vatreno pokajanje, kroz put, u biti put svetosti, kako možemo biti svjetli vitezovi. Druga knjiga Ivana Bogumila, našeg duhovnog oca, koji je u svom traganju, koji je i sam bio na neki način tragač, prošao i kroz ezoteriju i kroz sve te neke i istočne prakse i teozofije i tako dalje. I on je u svom traganju za Bogom, za stvarno ono, onim istinskim učiteljem, našao svetu Eufroziniju. Moram još napomenuti da svjedočanstvo o njenoj svetosti je njeno tijelo koje je nakon što je ona otišla sa zemlje ostalo neraspadnuto, ostalo je mirotočivo, miomirisno. To jest to djevičanstvo koje ostaje, koje jest vječno, neraspadljivo. Ovu knjigu je Ivan Bogumil napisao prije 40 godina na početku u stvari svog duhovnog puta, ali ona je aktualna, ona je živa, u njoj ćete naći toliko svjetla, toliko inspiracije, toliko ljubavi. Ona govori o raznim temama, o pokajanju, o duhu, o ljubavi, o razumu, o bližnjima, o svetosti, i podijeljena ovak na kratke misli i po temama, tako da otvorite, pročitate, osvjetlite cijeli dan jednom tako svjetlom misli. Što dakle dalje? Evo, čuli ste priču i o padu, i knjige smo predstavili. Ima, ajmo tako reći,
4 faze, ozbiljne faze u životu čovjeka, počevši od intervencije Boga u njegov život. Prva faza se zove obraćenje. Obraćenje. Samo odglagolska imenica nas podsjeća na potrebu da se zaokrenemo. Išli smo u jednom pravcu, evo sad se moramo okrenuti i maltene u suprotnome nastaviti. Obratiti se, znači preokrenuti se. Što uključuje? Da staviš na vagu, potrebu da staviš na vagu sva svoja uvjerenja, sve svoje vrijednosti, ideale, ciljeve, svoje ambicije, svoje želje, svoje darove i talente, sve to staviš pod mikroskop i proučiš. Što više, onaj koji želi, traži, koji je žedan velikih postignuća, neka se hrabro odrekne svega od čega se sastavio njegov život, osobito od onih pozitivnih elemenata. Lakše uvijek se odreći od ovisnosti, od nepravilnog pristupa, od naših grešaka, laži, lukavstva, raznoraznih napasti i misaonih i želučanih i ostalih. No uvijek teže se odreći, odnosno ostaviti baš iza svojih leđa talente. Znate, u starom jeziku riječ talent je sinonim, odnosno naziv novca, vi to znate. I onda sjećaš se Kristove prispodobe o mladiću bogatašu koji je došao i htio, kao izjavio tako, želju da bi slijedio Krista, ali kaže imam imetka, kako da s njim postupim. I Krist mu kaže, ništa, vrati se, to istu večer podijeli svojim slugama i sutra dan te čekam kod nas na jutarnjoj molitvi. I to je rekao, kako ću ja sad sve to slugama, a moram u javnoga bilježnika, možda promisli, možda nekim rođacima to ostavi, kako ga poklopi ona priča klasična, kuću s ovim, kuću s onim, i Krist onda ništa ga pozdravi, ode ti brate, okrene se učenicima i kaže, eto, braćo moja, teško je bogatašu ući u kraljevstvo, ne misleći isključivo na zemaljski imetak, na zemaljsko bogatstvo, bukvalno novčano, koliko apartmana ti imaš, nego i one talente, i zlatne talente, a i ljudske talente. E, i njih treba staviti na vagu, izvagati i poželjno čak i ih ostaviti. To je ona škrinja sa starim ruhom koju možda ti možeš koristiti, no vjeruj, Bog za tebe pripremio puno više i puno ljepše. No imaj hrabrosti. Imaj hrabrosti i budi žedan novog. Dakle, obraćenje traje. Traje jer uključuje analizu, katarzu i kajanje i priznavanje svojih grešaka i suze i noće provedene na kolinima uzdignutih ruku. Bože, Bože, oprosti, kada se vraćaju sjećanja onih trenutaka kad si se ponašao, pardon, ko ne čovjek, ajmo tako blago se izraziti, toliki stid te poklopi da ne znaš šta bi sa sobom uradio.
i osjećaš kako se proljeva Božja milost, ti jedino to i tražiš, da se tebi to oprosti i da se oprosti, da tebi oproste oni prema kojima si bio nepravedan. Onda nakon obraćenja, nakon proživljavanja božanskih objava, ličnih, intimnih, tijekom noćne molitve ili na hodočašću, kada pluća se ti napune lahorom s neba, kada požar božanske ljubavi tebe razdire iznutra i ti osjećaš koliko božanstvo voli svakog čovjeka i onog sveca čistoga, ali i onog jadnog narkomana i razbojnika i zatvorenika, pa čak i našu voljenu braću iz vlasti. I njih voli, i njih voli, i njima, i za njih ima poruke, no malo strožije. I ti osjećaš i tebe to razdire, i ti živiš u vrtoglavici božanskih posjeti i hodaš ko luđak. Tebi ne silazi sa lica blaženi smiješak i svi gledaju ova je prolupa, bližnji počne sumnjeti u kakvu si sektu došao, šta se tebi događa. Pa znaš što ti prekrsti, to ti je to, odi, zapali svijeću, ne moš više od toga. To, znači, čim ti Boga spominješ češće, no dva put godišnje, onda nešto, ili u psovci, onda nešto s tobom ne štima. Nekako si preduboko otišao u duhovnost. Vraćaj nam se, ajde ti pive, ajde ti rakije, ajde gemištajmo i gledamo gluposti na telki. Zatim duša shvaća da želi nastaviti ozbiljno i da prenesi, podijeli sa drugima svoje božanske neopisive doživljaje, valja se zavjetovati. Dakle, druga faza u životu nakon obraćenja je polaganje zavjeta. Ih, bogumili, ističu tri najvažnija, ima ih i više, ali tri su najvažnija, temeljna, bez kojih nema daljnjeg napretka. Prvi, zavjetovanje na superiornu čistoću, ekstra čistoću, nezemaljsku, neljudsku čistoću, anđeosku, ako želite. Baš nevinost, baš, ajmo upotrijebiti našu omiljenu riječ, djevičansku. Na djevičansku čistoću. Zavjetuješ se kao obećajem živjeti u čistoći. Bože, čuvaj me. Ali ja iskazujem svoju namjeru. I u tome je srž zavjetovanja. Drugo zavjetovanje je poslušnost starijoj braći, starijim sestrama, jer te Bog odmah stavi u sredinu čistih. Čim se zavjetuješ na čistoću, on tebi pokaže, evo, budi među njima i uči od njih. No, da ukrotiš svoje ego, da se preformatiraš, da naučiš se razmišljati ne onom starom pameti, nego ozarenim mislima, da se naučiš gledati drugačije, procjenjivati, reagirati drugačije, da se oblikuješ, da postaneš zapravo novi čovjek, trebaš se zavjetovati na poslušnost. Poslušno primiti oblikovanje. Ono uvijek bude konstruktivno, blagonaklonjeno, dobrohotno, nikad
prekomjerno i prirodno. I blago onima koji, znate, potpuno prirodno se osjećaju u bratsko-sestrinskoj sredini i poslušno se ponašaju. Im kažu, moli se, mole. Kažu, ajde spremi ručak, idu i spreme ručak. Kažu im, odi sada na kraj svijeta i odnesi knjigu, odnosno porukicu, srećeš tajanstvenu dušu. I to idi i traži da tebe ljudi sami povezu i smjeste. Poslušno to radiš i kakva čudesa, kakva ukazanja, kakve božanske objave, kakvu milost i kakvu brzu promjenu doživi onaj koji se zavjetuje na poslušnost da vam ne mogu opisati. Treća faza, preobrazba. Preobrazba uključuje malo i osobnih napora. Da, smo rekli, i obraćenje, promjena, tj. Bog tebi govori. On tebi udiše svoj dah. On ti šalje svoje misli. Zatim poslušnost da se naučiš se nositi s novom realnošću, s novom milošću. A zatim ide preobrazba koja uključuje i praksu i preobrazba traje. Traje godinama. Važan je prvi prodor, asketski udarac. Ako želite ozbiljnih pomaka u vašem životu, morate barem pola godine pojačano postiti, povećano moliti, češće se zalijevati sa ledenom vodom, manje pričati i uranjati se u poslanje. I još ima drugih asketskih praksi, manje spavat, više služit. Osobito tih prvih nekoliko mjeseci. Hoćete li učiniti prodor, lakše će vam biti kasnije. Nećete onu prvotnu blagodat, prvotni impuls od obraćenja ćete potrošiti. Ako ste imali u životu takvih trenutaka kada ste osjećali Boga, kad ste bili lagani skroz, kada se vam vratio smisao života i svemirski pogled, no vas je pojela rutina, svakodnevnica i obaveze, to se vam ne smije ponoviti. Čim ste došli ovdje, znači ostali i zadržali, ostali ste na pravom putu i zadržali ste glad, žeđ u sebi. Daće vam po milosti svoj Bog drugu šansu, nemojte je potratiti ovaj put. Tu treba naravno spomenuti i trenutke i pustinje i kada Bog malo se povuče, malo se sakrije i gleda kako ćeš ti postupiti. U toj fazi, jako važno, u trenucima kada se Bog povuče, kada nestane, ne vratiti se na bljuvotinu ko pas iz Kristove prispodobe, nego zavapit, gdje si moj voljeni, gdje si ti? Ne osjećam te, ali ne mogu živjeti više bez tebe. Bez tvog sjaja, bez osjećaja i doživljaja tebe. Ne mogu, nemoj me više nikad ostaviti. E tako me se on vraća. E testira, vidi da si vjeran, vidi da si žedan, vidi da si revan, vidi da ga tražiš, da se mučiš. Vraća se još jače, u još većem refulu svog božanskog lahora. I sljedeća faza, ona možda zvuči dosta apstraktno, ona se zove dostizanje savršenstva. Perfekcionizam. Sve
želiš dovesti do razine perfekcije. Ako molitva zaista koja odmah prodire na visoka nebesa, ne žicanje, ne molitva u zid, nego koja ljudima koji nazočni uz tvoju molitvu raširi krila, napuni pluća. Perfektno. Ako govorimo o apostolstvu, to je svjedočanstvo, također savršenstvo. Savršeni um i misli su dovedeni u red. Nikakvog kaosa, nikakvih slučajnih kucanja u glavu sa sumnjom. Ništa slučajno u moju glavu ne može ući. Tam je potpuni red, savršena harmonija. Također savršenstvo u pogledu. Gledaš u čovjeku svjetlu stranu, ne vidiš ko Krist, ne vidiš u čovjeku palu prirodu. U tome je savršenstvo pogleda. Savršenstvo sluha. Dakle, ja ne čujem ni tračeve, ni politologiju, ni laž, ni cajke. Mene to ne zanima, ja to ne razumijem, ne čujem. No ja čujem Božji glas. Ja čujem pjevušanje slavuje. Ja čujem govor svog brata, to jest glas duha koji kroz njega govori. Savršenstvo ustiju koje su nam dana da slavimo Boga. Savršenstvo naših reakcija. Savršenstvo našega tijela. Savršenstvo našeg ambijenta okruženja. I onda savršenstvo u bližnjima da pomogneš i njima postignuti savršenstvo. U stara srednjovjekovna vremena na području Oksitanije na zapadu, jugozapad Francuske, sjever Španjolske Katalonije, tadašnje kraljevina Aragon, Katari, naša zapadna braća, imali jedan stupanj koji vi ste možda čuli kad ste čitali po Wikipedijama glupima, parfej ili perfekti, savršeni. No niko nije ne zna objasniti što bi to značilo. E, kad jednog dana Bog vas udostoji živog susreta sa Ivanom Bogumilom, bit će vam jasno što to znači parfej, perfekt, savršeni, odnosno did. A ta faza savršenstva, ona nema zapravo kraja. Ona počinje sad i nikad se ne završava. I radi još usavršavanja svoje ljubavi, svog milosrđa, svih božanskih osobina koji se razviju u nama. Dobrota, sluh, krotkost, jednostavnost, transparentnost, da ih usavršimo. Nam nije dovoljno ni 1000 puta doći na ovaj svijet. I valja doći i još usavršavati, usavršavati, usavršavati. Tu više nema nikakvih praznih i tih grehocentričnih ili negativnih zadaća dolaska na ovaj svijet, da odradiš karmu. Ne smije se tako gledati čovjeka da on tu dolazi da odradi neke repove iz prošlosti. To je toliko ponižavanje veličanstva i Boga i njegove snage i njegove širine i njegovog čudotvorstva. To je sužavanje i čovjeka na razinu šverckomerca, profit, kredit, debit. No, ni čovjeka, a kamoli Boga. U njegovoj snazi nas preobraziti u kratkom roku, a u čovjekovom potencijalu takva postignuća o kojima ćemo još pričati, ako dobri Bog da. Mi završavamo s našom pričom, nemojte nam zamjeriti. Malo je to potrajalo. Ako imate sad možda
koje je vaše pitanje s kojim ste došli, a niste čuli odgovor, evo sad je prilika ga postaviti, pa da pređemo na onaj treći, neformalni dio našeg susreta. Nemojte nikog poticati, nemojte stiskati. Imate pitanje? Super. Ako nemate, ostanite sad s našom pričom u srcu i u vašem umu i malo o tome promislite. Da. Pitanje je bilo, ima li danas Bogomila u Bosni? Naravno. Oni koji živu principe bogomilske, ne oni koji sad hodaju s majicama ovima. Jer bogomil ne znači sad držati nastup, nego živiti dobrotu, živiti čovječnost. Biti insan, kako kažu u Bosni, biti čovjek, biti ljudina, biti uvijek krotak, ponizan i pomoćnik svoj mahali. Ima, sigurno. Mi barem ih susrećemo kad idemo u Bosnu. Evo, sad smo se vratili nedavno i puni smo sjećanja na dobre insane. I žurimo ponovno natrag. Super pitanje i eto, snimćemo, povući crtu. Ako ih ima u Bosni, nešto ih ima i u Hrvatskoj. Za Hrvatsku znam, baš me zanimalo, s obzirom da je u Bosni prije više stotina godina bilo Bogomila Bosna. Ima nevjerojatnih tamo Bogomila koji, do kojih nama, koji se svjesno trudimo biti osvješteni, duhovni, još rasti, rasti, rasti. Nismo im ni do koljena. Gledano dobrotu, širinu, mehkoću, opuštenost, mirnoću. Tako. To su zaista šećer od duša, koji možeš, onaj nektar koji možeš piti samo u njihovom prisutstvu. Da Bog da budemo barem 10% od njih. A velim, kad upoznate Dida Ivana, sad mi glupo da ga hvališem jer sam njegov učenik i sljedbenik, ali nemojte mi vjerovat, nego provjerite moje riječi, pa ovdje. Rekao Borislav, ali ti ne vjerujem, no iću provjeriti. Ili barem dođite malo, provedite s nama koji dan, dođite na naše bogumilsko radovanje, naše kolo, malo nas proučite, malo čujte, malo nas gledajte kako mi molimo. Evo recimo sad ćemo vam ponuditi čaj i malo ćemo se pomoliti. Ako dopustite nam, malo ćemo otpjevati naših duhovnih napjeva. Znate, da kreneš sa bogumilstvom, dovoljno ti je da zapamtiš barem nešto od 5 glavnih uvodnih teza. Oni ne pokrivaju sav svjetonazor, ali kroz njih se ulazi. Prva teza, da je Bog apsolutno dobar i ne čini nikakvo zlo nikome, nikada, ni pod kakvim izgovorom. Drugo, čovjek je unatoč svojoj izgubljenosti u suštini, u srži svoj ostaje božanski, dobar, čisti i žedan ostvariti, realizirati svoju svjetlu stranu. I muči se kad to ne uspijeva i kaje se i stidi se. Dakle, po defoltu čovjek je dobar. Treći važan temelj, da ovaj svijet koji nas okružuje, i priroda, i društvo, zapravo je mišung dobra i zla, svjetla i tame, Boga i vraga, sve isprepleteno, ispomješano, ne može se ničem pristupiti i definitivno reći, e to je 100% božanski. Možda nekim mrvicama poput pjevanje ptica ili
nektara nakon rosnog jutra u cvijetu. Pčelice koji skupljaju med i nam to poklanjaju. Dakle, ima, ali to su zaista mrvice. Većina svega što nas okružuje, što možemo i pogledati i čuti, dodirnuti, je pomiješano i valja to razdvajat, valja Boga na jednu stranu, vraga na drugu, svjetlo od tame odvajat i tim se zapravo i bavi ozbiljna gnoza. Četvrti temelj je da Bog je govorio, govori vas da će govoriti i njegovo poslanje se uvijek obnavlja i spušta se i nikad se neće prekinuti i ne smije se Bogu staviti čep u usta govoreći da je on sve rekao prije 2000 godina i doće sljedeći put da sve nas sudi i poroka. On govori, on stalno govori, govori svima nama u velikim poslanicama i govori osobno i to neprekidno svaki dan kroz milost, kroz dobre ozarene misli, kroz bližnje, kroz znakove. Samo treba izoštriti sluha, malo očistiti pogled, malo raskrčiti put do srca i bit će sve. Bit ćemo upućeni od Boga. I veliki poslanik, to je sustavni dio tog temelja našeg vjerovanja, je Ivan. On sumira u sebi milost svih prethodnih poslanika. A peta teza ili peti temelj je da Bog rađa, a da rađa nastupa kao majka. I u narednih 1000 i više godina božanstvo će se očitovati nama, ljudima, prvotno preko svojeg ženskog lica, preko svojeg majčinskog lica. Bog kao majka. I bez Boga majke ili Bogo majke ili velike majke nema puta do oca, neće se spoznati ni Krist, ni svi prethodni poslanici, neće se dogoditi novorođenje, preobrazba, nikakvih pomaka i promjena nećete postići ako ne osjetite Boga kroz njegovu majčinsku hipostazu. Ona je ta koja nije bila izložena kvaru, kleveti. Na oca je nabačeno puno toga. Ljage, tipa da je on strogi, da on sve pamti, sve zna, onaj trokut i to Sauronovo oko koje sve skenira i vidi sve naše greške i sve to bilježi kako bi nam ne zaboravio predbaciti na sudni dan. To je kleveta, hula naravno. No, sam spomin na Oca Nebeskog vraća nam traume, strahove, s majkom lakše. Majka na sebi, ona je jedna njena crta koju je važno zapamtiti, neokaljana, imakulata, bezgrešna, neporočna. Tako je, na nju se ne može zakačiti i ostati ni jedna mrlja. Ona je čista, vazda djevica. I kada se ona ukazuje, duša odmah zna da se radi o našoj osobnoj, vječnoj majci. I onda se mi smirujemo, onda se njoj povjerimo. Dakle, ovih pet teza, Bog je dobar i ne čini zla, čovjek unatoč greškama je dobar, svijet je pomiješan i valja tako ozbiljno i pažljivo pristupati svemu. Poslanje se nastavlja i danas se spušta preko Ivana Bogomila i Bog nas rađa preko svoje bogomajčinske hipostaze. Ako barem nešto od ovih pet teza zapamtite, barem jednu zapamtite da Bog ne čini zlo, evo, na 20% ste Bogomil. I onda još produžite.
mir vašim srcima, ozarenih misli u vaše glave i svjetlosne zrake u vaše duše. Mir vam. Pozivamo vas na bogumilski čaj i malo neformalno se podružimo, pomolimo.